Dobro vam večer, dobrodošli u našu ordinaciju. Sjedite, opustite se, neće boljeti. Povoljno smo nabavili novi dijagnostički uređaj, pa ćemo obaviti sad jedan mikroskopski pregled. Pa da vidimo što tu imamo. A da, vide se neki paraziti, vidiš, da. Aferu mikroskopi koja povezuje bivšeg ministra Beroša, poznate liječnike i obitelj Petrač, preuzima USKOK. USKOK je uhitio jučer zajedno s predstavnikom klinike za neurokirurgiju Krešimirom Rotimom, da je kao ministar koristio svoje autorite da bi pogodovao srpskom poduzetniku Saši Pozdaru za nabavu robotskih mikroskopa. Priča se zakomplicirala kada se nakon upada USKOK-a javio EPO i objavio da provodi istragu nad Berošem i 7 osoba zbog nabave operacijskih mikroskopa u KBC u Osijek te klinici za dječje bolesti i KBC u Sestre Milosrdnice u Zagrebu. Temelj tih neutemeljenih optužbi, kako ih opisuje Beroš, je ovo. Mikroskop kupljen za 135.000 eura prodan je bolnici za 465.000 i to je to. Puta 3. Da, po svemu sudeći imamo jednu mikroskopski malu aferu, tako malecku da je zapravo nitko ne bi ni očio da nije doktora iz klinike Europskog tužiteljstva. Fokus te istrage su aktivnosti zločinačkog udruženja koje je za cilj imalo plasman medicinskih robotskih uređaja u hrvatske bolnice putem javnih nabava i to po neosnovano uvećanim cijenama. Taj cilj su ostvarivali serijskim i sistemskim podmićivanjem svih relevantnih dionika u sustavu javnog zdravstva u zamjenu za osiguranje financiranja tih javnih nabava i provedbu samih javnih nabava metodom isključenja tržišnog natjecanja. Nakon što bi u tim targetiranim javnim nabavama ostvarili uspjeh, oni bi metodom pranja novca dijelili nepripadnu imovinsku korist putem, odnosno posredstvom trgovačkih društava koje su kontrolirali. Zločinačko udruženje o kojem govori gospodin Kamber, u kojem su sudjelovali Hrvoje Petrač i njegovi sinovi, ovlašteni diler robotskih mikroskopa Saša Pozdar, ravnatelj dječje bolnice u Klaićevoj Goran Rojić, ravnatelj neurokirurgije u Vinogradskoj Krešimir Rotim i ministar zdravstva Vili Beroš, koji je za svaki prodani uređaj navodno dobio ili trebao dobiti po 25.000 eura mita. To su vidjeli europski liječnici jer naši nemaju tako sofisticirane uređaje. Oni imaju glavnog državnog liječnika, doktora Turudića, koji svako drugi mora zažmiriti na jedno oko kad gleda kroz mikroskop. Možemo li govoriti o iznosu mita za koje se sumnjiči da je ministar primio? Ne, nije. U ovom dijelu ministra Beroša se optužuje za primanje mita. Koja kaznena djela su? Pa nabrojao sam. Dakle, imamo primanje, davanje mita, zločinačko udruživanje i trgovina utjecajem. To su ta 4 kaznena djela. A sad da vam govorim činjenični opis, pa znate da to sadržaj izvida. Prosto, kako je bilo davanje mita, možete nam pojasniti ko je onda to mito primio? Netko drugi, a ne Vili Beroš. U ime ministra Beroša Ne, pa idete u pojedinosti. Ma da pustimo pojedinosti, stvarno važno je da Beroš nije primio mito. Je li ga netko drugi primio za njega, to sad nema veze, on nije ništa primio, to je zaključak konzilija u DORH-u. Možda će ga Beroš sad primiti u Remetincu, ali to sa ovim slučajem nema veze. U ovom slučaju DORH Beroša sumnjiči samo za trgovinu utjecajem. A to je ipak druga dijagnoza, trgovina utjecajem nije što i davanje i primanje mita. Jer da mu je DORH dijagnosticirao primanje mita, kao i ovi doktori iz Europskog tužiteljstva, Beroš bi mogao dobiti i do 10 godina liječenja u odgovarajućoj zdravstvenoj ustanovi, a ako je samo trgovao utjecajem, onda će mu kao trgovcu to biti najviše 5 godina liječenja. S obzirom da je riječ o discipliniranom pacijentu koji se drži svih epidemioloških mjera, mogao bi biti prije vani nego unutra. Tako, sad je Beroš primao mito po 75.000 eura, 25.000 eura ili umjesto tih novaca za ozdrav dobio šta ja znam karte za Orašara. Nema veze, znate i sami koliko su liste čekanja za tu dječju predstavu. Čovjek bi sve učinio da ne mora stajati u redu ispred HNK. Čak bi eto i dječjoj bolnici uvalio kakav skupi mikroskop samo da dobije kartu. A ne 25.000 eura, kako bi se reklo iz voca poruka, do koji su došli istražitelji Europskog tužitelja. Sad ćemo ih pogledati. Klaićeva upravo plaćeno. Vidjet ćemo još danas uplatu. Ja sam sljedeće nedelje nazad u Beogradu, pa da uradimo plaćanje vama još 106.000 eura. Novica i ja smo prošli kroz brojeve. Ima još 25 za prijatelja od toga dati.
u istražni zatvor, ali po zahtjevu europskog tužitelja ide i prvi čovjek dječje bolnice Goran Rojić. Nekada je bio zamjenik ravnatelja Vinogradske i to kad je ravnatelj bio upravo Rotim. Klinika za dječje bolesti također ima robotski mikroskop iz istog asortimana. Prema dokumentaciji koju su evropski istražitelji pronašli, Pozdar je dječjoj bolnici u Klaićevoj uređaj Robotic Scope prodao za 371 tisuću eura, dok je nabavna cijena iznosila 125 tisuća eura. Dakle, za djecu 200% više. Eto, vidite koliko ti ljudi vole djecu. Zašto bi oboljela djeca bila zakinuta za mito, korupciju i trgovanje utjecajem? Nek od malih nogu nauče kako funkcionira hrvatsko zdravstvo. Za njih, ako treba, evo, dajemo i 200% više nego za ostale, jer djeca su naše blago, to jest njihovo. A ako zbog preplaćenih i nepotrebnih dijagnostičkih uređaja bolnica ne bude imala za lijekove ili opremu koja je doista treba, lako ćemo onda organizirati neku humanitarnu akciju. Evo, baš uoči hapšenja ravnatelja Klaićeve zbog preplaćenog mikroskopa početkom studenog, Klaićeva bolnica je organizirala lijepu humanitarnu akciju u kojoj je prikupljeno 55 tisuća eura. S obzirom da su, prema navodima Europskog tužiteljstva, Beroš, Pozar i Petrać svoju mikroskopsku robotsku ruku bolnici prodali po 250 tisuća eura većoj cijeni od nabavne, još onda 3-4 ovakve humanitarke i taj će se mikroskop djeci u potpunosti isplatiti. Koliko je taj robotski mikroskop koji su valjivali Beroš, Petrać i Pozar potreban bolnicama, najbolje se vidi u Osijeku, odnosno ne vidi se, jer kako prenosi Telegram, od kako je kupljen, 450 tisuća eura plaćen uređaj još uvijek stoji negdje u bolničkom kutu pokriven plahtom i najlonom. Valjda liječnici u Osijeku još nisu obučeni za rad s njime, pa čekaju instruktora iz Petraćeve firme. A samo 3 dana prije hapšenja, prilikom 150. obljetnice KBC-a Osijek, 13. studenog, ministar Beroš je u svojoj objavi pohvalio Osječku bolnicu, rekavši da nas bogato nasljeđe obvezuje na nastavak vizionarskog smjera. To je evo vizija koja nas obvezuje i nakon što njega više nema. Ali za malo širu sliku i malo veću viziju hrvatskog zdravstva potrebno je opet posegnuti za nalazom europskih doktora i baciti oko na WhatsApp poruke koje su razmjenjivali Petrač, njegovi sinovi i Saša Pozdar. Riječ je o sitnom pisanim slovima, pa ćemo ih opet morati pogledati kroz mikroskop. Aha, da vidimo šta kažu. Evo, spominju Zrikavca, to je Tomo Pavić, šef HZZO-a za Krapinsko-Zagorsku županiju, koji je bio zadužen za kontakt s Malim, a Mali je zna se tko. Što kaže Zrikavac? Da damo unaprijed? Da podmažemo još. Sebe, neka radi više svoj deo, i on i Mali. Ja mislim da bi trebali Malog nagovoriti da on napravi centralnu nabavku za veliku robotiku. 12 komada. 2 Dubrava, 2 Rebro, 2 Vinogradska, 1 Split, 2 Rijeka, 1 Osijek, 1 Pula, 1 Zadar. Državi malo, a nama lepo. Još radimo nešto fenomenalno. Smanjujemo listu čekanja. Tih 30 miliona će već u 3 godine uštediti. Evo vidite, pripadnici zločinačke skupine, kako ih krivo naziva tužiteljstvo, više se brinu o organizaciji zdravstva i pacijentima nego jedan ministar do sad. I još će nam s centralnom javnom nabavom, kako kažu, uštedjeti 30 milijuna eura samo za nabavu mikroskopa. Što je logično, jer ako se korupcija događa samo na jednom mjestu, to je puno jeftinije nego da moraš podmićivati svaku posebno. Nešto kao one-stop shop, o tome još Ivo Sanader svojedobno sanjao. Dakle, da poduzetnici mogu na jednom mjestu obaviti sve što im je potrebno za posao. Registrirati firmu, dobiti neke potvrde, bon 1, bon 2 i dati mito normalno. A ne da ljudi moraju 100 mjesta obići da bi nešto zaradili. Pa evo, putuju Osijek, pa u Split, pa u Rijeku, pa u Varaždin, pa u Pulu, pa u Zadar, Bokte. Više potroše na dnevnice nego što zarade. I zato onda i provizija mora biti tolika, 200-300 tisuća eura po mikroskopu, da si ljudi put isplate barem. E, a vlada je takvim poduzetnicima uvijek sklona izaći u susret, pa nije čudo da je ideja o objedinjenoj javnoj nabavi brzo zaživjela. Ono što po sljedećoj dinamici nam slijedi je objedinjavanje javne nabave, gdje smo se u našim razgovorima sa Europskom komisijom obvezali objediniti preko 85% svih slučajeva nabave u zdravstvenom sustavu. Na dobrom smo tragu, nismo još došli do te brojke. Da, za sad smo došli tek do brojke od 75 tisuća eura. A može to i mnogo više. Berošev šef za objedinjenu javnu nabavu Hrvoje Petrač u WhatsApp grupu postavio link s Berošovim intervjuem u kojem ministar najavljuje proračun za zdravstvo u iznosu od 7,1 milijardu eura.
prilika kako se ne propušta. Veliki intervju Vilija Beroša. Kreće reorganizacija bolničkog sustava. Zdravstveni proračun za sljedeću godinu iznosi 7,1 milijardu eura. Za 41% je veći nego 2022. 10% je dovoljno za nas. 10%, možda se 700 milijuna eura čini puno, ali 10% je standardna koruptivna marža, a za nju bismo evo konačno mogli uvesti red u hrvatsko zdravstvo, smanjiti liste čekanja i još uštedjeti. I sve bi bolnice onda imale vrhunski skupu opremu. A budimo iskreni, pacijentima je to najvažnije. What do I do? Yes? What do I do? Nothing, dear. You're not qualified. Leave it to us. What's that for? That's the machine that goes bing. You see, that means your baby is still alive. And that's the most expensive machine in the whole hospital. Yes, it cost over £750,000. Aren't you lucky? I po svemu što je poznato, evo, stvarno nije fer da Europsko tužiteljstvo Petrača, Pozdara, Beroša i ostale naziva zločinačkom organizacijom. Riječ je vjerojatno o jednoj dobroj i pozitivnoj poduzetničkoj inicijativi u zdravstvu koja je krivo shvaćena. Uostalom, jedan od članova te navodno zločinačke skupine je ugledni neurokirurg, predstojnik klinike za neurokirurgiju Sestara Milosrdnica, predsjednik stručnog vijeća te bolnice, pa potom još i dekan Zdravstvenog veleučilišta u Zagrebu gdje je pročelnik katedre za anatomiju, a usput je profesor na Zagrebačkom, Osječkom, Zadarskom, Splitskom, Mostarskom sveučilištu, a sa članovima obitelji vlasnik ili suvlasnik čak 5-6 privatnih klinika po cijeloj Hrvatskoj, u kojima naravno rade i njegove kolege sa neurokirurgije u Vinogradskoj. Neke se klinike zovu Rotim, neke Krešimir, jer u pitanju je doktor Krešimir Rotim, krem de la krem Hrvatskog društva i liječničke elite. Čovjek koji istodobno operira i predaje na 5 mjesta odjednom, valjda. I umoran, valjda, čovjek iscrpljen od toliko grada u zdravstvu, samo je poželio taj sustav učiniti malo protočnim, kako se kaže, protočnim za privatni kapital, da ne mora čovjek raditi na 10 mjesta odjednom da bi pošteno zaradio plaću. Pa mu je vjerojatno s tako nekom poduzetničkom idejom došao Hrvoje Petrač. Pa mu se ideja toliko svidjela i da ideju, odnosno Petrača, jednostavno nije mogao odbiti. To je de facto evo najbolje što hrvatsko zdravstvo trenutno ima. Rotim, Beroš, Hrvoje Petrač i stvarno nije red da sjede u zatvoru. Doduše, od njih jedino Beroš ušao u kuću slavnih u Remetincu, ali makar je dobio samnicu pa se može onako sam na miru navikavati ići na kiblu. Osim toga, prošle godine u intervju za Novi list ministar Beroš je izjavio kako je sad na redu rješavanje nedostatka liječnika u malim sredinama. I evo, obećano, ispunjeno. Petrač je pak zatvor prepustio sinu Novici pa ostao u inozemstvu, što je isto razumljivo. Nije zatvor za starije ljude. Neki djeca malo vide kako je to. Rotim je pak izbjegao zatvor jer je USKOK-u propjevao već na dobro jutro. Navodno je odmah cinkao kolege i sirotom Berošu na vrat natovario sve što je mogao. Rotim je zapravo pionir javno-privatnog partnerstva. On se odmah dogovori. Dođe Petrač, može evo ruka, dođe USKOK, može evo ruka. Ima navike javnog, a fleksibilnost privatnog sektora. To se traži. Bila je to dakle poduzetnička inicijativa koja nije bila skroz najtransparentnija, ali je imala plemenito svrhu, čuli smo, smanjiti liste čekanja i uštedjeti. Ali evropski tužitelji su vjerojatno pomiješali adrese, pa ih nazvali zločinačkom organizacijom. Naime, tvrtka preko koje su Petrač i Pozdar i ostali širili svoje robotske mikroskopske ruke nalazi se na adresi Trg žrtava fašizma 2. A na adresi Trg žrtava fašizma 4 nalazi se središnjica HDZ-a. Dakle, vrata do slovce. I lako je moguće da su ovi iz Europe, koji još dobro ne poznaju Zagreb, pomiješali adrese jer znaju da je na nekoj adresi na Trgu žrtava fašizma registrirana zločinačka organizacija. Pa su logično misli da su to ovi Pozdarovi iz broja 2. Ali naš čovjek zna tko na kojoj adresi živi. Pa tako i doktor Turudić. I zato je potpuno ispravno donio odluku da DORH preuzme dijagnozu od europskih tužitelja. Naime, Turudić zna da su ovi iz broja 2, kraj ovih bolesnika, iz broja 4, zdravi kod Ren. Pa gdje su ti HDZ-ovi lopovi? Zašto nisu u zatvoru? Pa ne je valjda da ih nema. Eto, takva je situacija u podzemlju, a ajde sada vidimo što se događa u nadzemlju. Evo vidim Beroša kako se u Remetincu navikava na prehranu, samicu, kiblu. Vidim kako šeta po nekom kavezu.
A, boga mi, vidim i kome je najteže. Ova je situacija najteža nama. Najteža je meni. I u ljudskom smislu, političkom smislu, kako god hoćete, u upravljačkom smislu. Ovo je nešto što ne možete ni zamisliti da se zbiva iza vaših leđa. Ne možete. Eto, njemu je sad teže nego Berošu u samici. Jer on nije mogao zamisliti što mu se zbiva iza leđa. Rož, možda nije trebao gledati iza leđa stalno, jel? Možda je koji put trebao pogledati što pišu mediji i sve bi mu bilo jasno. Evo, recimo, portal Dnevno.hr je samo nekoliko dana uoči uhićenja 12. studenog objavio da je Beroš na meti USKOK-a. A o tome kako je Beroš poslove davao svojim prijateljima, o tome kako je jedna cvjećarnica dobila natječaj za informatički sustav ili o tome kako je doktorica Dijana Zadravec mjesecima u medija upozoravala na manipulacije s nabavom opreme u Vinogradskoj, odakle potiču neki naši junaci, ali i na namještaj natječaj za ravnatelja bolnice kojeg je Beroš odobrio. O takvim se stvarima pisalo već godinama, o čemu, Bogu hvala, postoji i audio zapis. To je super, ali ja do sad... Hvala ti, Dijana. Pa vidit ćeš, skandal pred izbore, jel to stranci treba? Gledaj, ja nisam stranka, ja nisam predsjednik stranke, ja nisam vodstvo stranke. Da je Andre blagoslovio koruptivni natječaj. Gledaj, ja ti hoću reći ono što sam ti rekao, a to je da je vrh stranke, uključujući Andreja, tebi poslao jasnu poruku. Dijana moja, ne mrem više od toga, ja iz ovih okvira ne mrem otići. To nije točno. Ti ne možeš govoriti vrh stranke i Andrej... Ja mogu to govoriti. Možeš to, ali da. Ja... Gledaj, Dijana, ja to mogu i jedino tako mogu i to je moja jedina reći, sad mogućnost. Hoćeš reći da si ti razgovarao s Andrejom, da je Andrej izabrao Zovaka? To mi hoćeš reći. Da, to ti hoću reći, da je vrh stranke odabrao put. Eto, vrh stranke odabrao put, ali sad se vrh pravi malo lud. To je nemoguće znati. To jedini način je da imamo nekakav sustav Big Brothera, pa da svi koji rade za vladu budu na tajnim mjerama, pa da onda imam nekog detektiva koji mi dolazi po noći šaptat ko što radi. To u demokracijama nema. Nema, ali vidiš, ima detektiva koji ima na jastuku šapuće kako je Milanović ruski agent. S tom se detektivskom dojavom možemo baviti i mjesecima ako treba. Zbog toga se i SOA može angažirati, ali za Beroša nije sirota mogla. Ne bi trebalo tajnu službu opterećivati s takvim trivijama. Jel? Da pače, vrh stranke je bio dragom Bogu zahvalan što mu takav kadar sjedi u vladi. Ne daj Bože da ode, ali da sutra se vrati na svoje staro radno mjesto, bilo bi mu dosta bolje nego gdje sad. Je li to istina? 5700 evo. Evo vidite vi to. A on hoće raditi za manje. To je poanta. Poanta u tome da Plenkoviću nije jasno što je jasno svima. Ministar koji hoće raditi za manje mora negdje uzeti više. Ali kako Beroš kaže, vrh stranke je njemu odabrao put. Pa je sirota nastradao samo zato jer nije pazio po putu. Kao i Tomislav Tolušić ili Gabriela Žalac. Stradali ljudi po putu. A Žalac još nije imala ni vozačku. Pa normalno je morala stradati. Jer ovi iz EPP-a voze ko manijaci i svaki put iznenade kad uhapse nekog iz vrha stranke. Četiri bliska suradnika i važna člana Plenkovićevih vlada. Horvat, Aladrović, Tolušić i Boris Milošević. Svi u istoj optužnici. Premijeru, dobar dan. Kratko jeste se iznenadili, gospodin Tolušić? Jesam, nisam imao pojma o tome ništa. Ja u ovom trenutku nemam apsolutno ništa drugo osim ovoga što čitam iz medija. Gabriela Žalac uhićena po nalogu evropskih tužitelja. Je li vas ovo svejedno iznenadila ta vijest da je uhićena? Naravno da je. Eto, svako malo neko je takvo iznenađenje i svaki put je iznenađenje sve veće i veće. U stranci koja je i sudski proglašena za zločinačku organizaciju. Dakle, stvarno ono kao jao, nije zavjerovao da ljudi iz takve stranke mogu počiniti neki zločin. A boga mi, i u ovom zločinu od petero sudionika trojica su članovi HDZ-a. Potpuno neshvatljivo. Neshvatljivo mi je da se takvo što događalo. Tako da vidjet ćemo što će donijeti još idući dani, ali ovo je stvarno nešto što nitko od nas nije mogao očekivati. Pa zato nećemo ni žuriti sa izbacivanjem stranke. Treba li izbaciti gospodina Beroša iz stranke? Pa gledajte, o tome će odlučivati nadležna stranačka tijela, njegova matična
stranačka organizacija, to je zagrebački HTZ. Moramo vidjeti točno u čijoj je što nadležnosti ako idemo u postupanja, a vjerojatno ćemo ići. Jer mi osim gospodina Beroša, tu imamo još i gospodina Rojića, imamo i gospodina Rotima, to su sve članovi Hrvatske demokratske zajednice, prema tome vidit ćemo tko pripada u čiju nadležnost. Eto, opet pitanje nadležnosti. Dok se vidi je li izbacivanje ove trojice iz HDZ-a u nadležnosti EPPO-a ili DORH-a, dotad im je, čuli smo, članstvo zamrznuto, što bi rekli, stavili su ih na led da se ne pokvare, valjda odmrznuće ih ako opet zatreba. E, ali ajmo se zato zabavljati s tim pravnim začkovicama o tome tko ima kakvu nadležnost, zašto istragu trebaju voditi naši, a ne njihovi, o tome tko je kome nadležni, suvereni itd. Ili ajmo se malo zabavljati s tim otkud cure informacije, WhatsApp poruke istrage. To je sad, kad se korupcija u zdravstvu može vidjeti golim okom, a kamoli ovim dječjim mikroskopom, jako bitno. Da ne govorim, jel? Da je sve u medijima. Ko ima interes da je sve u medijima? Kakvo je to ponašanje? Gdje je to viđeno do sada? Sve. Svi iskazi, sve informacije, sva imena. Vidiš, njega, nekako ova imena premijera izgleda najviše brinu, jer stvarno je nezgodno kad se evo otkrilo da ministar zdravstva u hrvatskoj vladi, koja ima budžet od 7 milijardi eura za zdravstvo, u podzemlju zovu mali. Ono, mali odmi po kiflu. Pa premijer želi zaustaviti curenje informacija, logično, jer se valjda brine da ne isturi njegov nadimak. Ako izađe da ga zovu debeli, svi ćemo se smijati. A situacija je zaplakata, ne za smijace. Sukladno Plenkovićevoj zabrinutosti, DORH je po prvi put aktivirao čuveni Lex AP i odmah pokrenuo istragu o curenju informacija. Kad su već kasnili s istragom protiv Beroša, ajde da kažu, bar neke novinare na vrijeme uhvatimo. Premda čak ni Lex AP ne predviđa kazneni progon u slučaju da cure informacije od javnog interesa. Ali DORH je valjda procijenio da nije u interesu javnosti da dozna razmjere ove neviđene korupcije u zdravstvenom sustavu, koji su uključeni svi od dna kriminalnog podzemlja do vrha političkog nadzemlja. A da apsurd bude veći prema svim iscurenim informacijama o istrazi protiv Beroša i ostalih, one su prvo iscurile iz Europskog tužiteljstva prema DORH-u, od kojeg je EPPO 4 mjeseca tajio istragu. Jer nakon slučaja Žalac, evropski tužitelji u svoje kolege u DORH-u i USKOK-u valjda nešto nisu imali baš povjerenja. Pa im je nakon neke doušničke dojave odjednom u istragu upao Turudićev USKOK, preuzeo slučaj i odmah ga razblažio svetom vodicom. I sad evo DORH koji se aktivirao tek nakon što su mu nakapali informacije iz Europskog tužiteljstva i istražio odakle medijima cure informacije. Jer ako cure DORH-u, to je u redu, ali ako cure medijima, eto, onda nije u redu. To treba suzbiti u korijenu. To je vjerojatno najefikasnije suzbijanje organiziranog kriminala kojeg je Europa vidjela. Nema tu ministara, više članova HDZ-a, zločinačke organizacije, samo curenje informacija u kojima javnost nema šta za vidjeti tu. Ali jasno da premijeru stvarno nije lako. Vladajuća stranka može odahnuti. Tri godine nakon pravomoćne presude za koruptivno kazneno djelo zlouporabe položaja i ovlasti može zanijekati prijašnju osuđivanost. Za nekakvih desetak dana će nastupiti rehabilitacija, obzirom da ona nastupa od trenutka plaćanja izvršenja novčane kazne. Dakle, evo, nema ni mjesec dana od kako je HDZ pravosudno rehabilitiran, čist opran, izbrisan iz kaznene evidencije, nevin koji jutarnja rosa, mogao bi se javiti na neki natječaj u državnoj službi s potvrdom o nekažnjavanju. Oni su sad novi ljudi koji nemaju nikakve veze s Ivom Sanaderom i njegovom ekipom, osim iste adrese, OIB-a i žiroračuna i Dragana Primorca. On je kao pravi dragovoljac uvijek tu kad je najteže. Nikad ne možemo vezati kriminal niti za SDP, niti za HDZ, nego za pojedince. Ne možemo mi odgovarati za kaznena djela koja čine pojedinci i to rade nama iza leđa. To bi naravno bilo točno da maltene svatko od koji je osumnjičen za korupciju i primanje mita nije član HDZ-a. Što je potpuno i logično, s druge strane, da bi bio korumpiran moraš biti na vlasti, a vlast je na vlasti već skoro 10 godina i časti i Kurtu i Murtu. Tko bi normalno, Bog te dao mito nekom iz SDP-a, njima možeš dati jedino milostinju kao prosjacima ispred crkve da se čovjek bolje onda malo osjeća. Pa kad HDZ kaže da nema ništa sa zločinima svojih članova, to isto kao da Hamas kaže kako nema ništa sa terorističkim napadima. To je stvar pojedinca, veli u Hamasu, a ne stranke.
Ali niti ovo Bliski istok, niti je HDZ Hamas, drugim riječima, nema se tu šta za vidjeti. Bez obzira na svu zebanci, ovo je stvarno teška i gorka priča o manipulaciji zdravstvenim sustavom za koji hrvatski građani u ime svog zdravlja, zdravlja svojih bližnjih, izdvajaju više od 7 milijardi eura godišnje. I to priča o manipulaciji javnim nabavama i privatnim interesima, o manipulaciji prevari na račun hrvatskih pacijenata koja seže evo sve do samog vrha tog sustava. Do vrha vlasti. Od dna podzemlja do vrha nadzemlja. A vrh tog sustava je naravno samo vrh korupcije u zdravstvu. Korupcije zbog koje bolnice ovakvim izravnim političkim reketom ili udruženim nastupom dobavljača i bez Petrača i ovih ostalih u javnoj nabavi većinu uređaja i opreme plaćaju skuplje nego što oni stvarno koštaju na tržištu ili što ih plaćaju privatne klinike. Ili ih naručuju i kad ne znaju što bi s njima, pa evo stoje neraspakirani pod plaktom i najlonom. A uređaje koje zaista trebaju, neke bolnice doista ne mogu dobiti. Jer oni idu privatnim klinikama, pa ih onda nabavljamo humanitarnim akcijama. Jer premalo izdvajamo za zdravstvo, kako nam je znao govoriti Vili Beroš. Povećat ćete nam izdvajanja iz plaća? Apsolutno. Gledajte, ovako moramo općenito razmišljati o rješavanju tog problema. Hrvatska je na dnu ljestvice zemalja Europske unije po izdvajanju zdravstva. To moramo promijeniti. Da bi mogli uzimati još više. Jer ovo što je malo prije rekao Vili Beroš je zapravo još jedna financijska obmana koja se građanima servira i to ne samo od njega, od ministra do ministra zdravstva, od Milanovića do Plenkovića vlade. Jer hrvatski radnik sa 16,5% doprinosa i svoje plaće za zdravstvo izdvaja više čak i od njemačkog radnika. Izdvajamo više od Mađarske, Slovačke, Litve, Latvije, Estonije, dakle država koje nisu baš banana republike kao neka banana. Svaki radnik s prosječnom hrvatskom plaćom tijekom svog radnog vijeka za zdravstvo će uplatiti ukupno oko 160 tisuća eura. I sad samo treba izračunati koliko od toga ide raznim Berošima. Ali u Njemačkoj javne bolnice ne plaćaju aparate i opremu po 2,5 puta većoj cijeni nego privatne. U Njemačkoj se zna koliko neurokirurg u javnoj bolnici mjesečno mora imati operacija da bi zaradio svoju plaću, pa onda u fušu nek radi gdje hoće i kod koga hoće. A u Hrvatskoj će i onaj sa 2 operacije i onaj s 22 operacije u javnoj bolnici dobiti jednaku plaću. A ako je skupio dovoljno sati dežurstava, lako je moguće da će ona iz 2 operacije i manje posla dobiti i veću plaću od onog s 22 operacije. U Hrvatskoj se čak ne zna ni koliko košta jedna operacija, jer su cijene koje bolnicama priznaje HZZO apsurdno niske. Kod nas je skuplje odvez psa veterinaru nego obaviti zahvat na neurokirurgiji, barem po računu. I to onda naravno dovodi do financijskog kaosa u kojem kao i svuda uvijek najbolje prolaze neradnici, bleferi i fušeri i oni koji traže i primaju kuverte. Samo to sad rade s robotskom rukom, da ne zaprljaju prste. To naravno dovodi do gubitaka, sanacija, dugova i korupcije. Vidjeli ste u oca poruki Saše Pozera Hrvoju Petroću u tim krugovima smatra se da je 10% korupcijske marže običajna stvar. Što je u slučaju zdravstva, rekli smo 700 milijuna eura. Koliko otprilike iznosi i najnoviji dug veledrogerijama? 675 milijuna eura. Ukupan je iznos koji bolnice duguju veledrogerijama. A kad govorimo o dospjelom dugu, on se kreće oko 500 milijuna eura. Od mjeseca do mjeseca taj rast duga se razlikuje, ali možemo reći da u prosjeku raste oko 30 milijuna eura. Na mjesec? Na mjesec. Ovo je isto bila vijest od neki dan, ali zbog tog duga se nitko u zdravstvu nije zabrinuo. Jer zna se tko će ga platiti. Svaki ministar će na kraju godine posegnuti u vaš naš džep i iz proračuna uzeti koliko mu treba. Jer jebiga, to je zdravstvo, ne možeš ljudima obustaviti lijekove ili bolnicama isključiti struju. I zato nikad niti jedan ministar zdravstva za zdravstvo nije napravio ništa osim što je još malo posegnuo u naš džep. Ili si je nešto stavio u džep, makar i kartu za Orašara. A kako se po političkoj liniji biraju ministri, tako se po političkoj liniji biraju i ravnatelji, koji su tako nemaju bog zna kakvog motiva da uvode red u sustav, jer onima koji su najmoćniji u tom sustavu red zapravo i ne paše. Nema onda Orašara, kuverti, privatnih klinika i robotskih ruku po 2,5 puta većoj cijeni od tržišne. Pa se najbolje nikome ne zamjerati. Osobito ne Hrvoju Petraću, bolje bi dužan o veledrogerijama nego njemu. A nije se nikad dobro zamjeriti ni ministru zdravstva. Najbolje to zna ravnatelj splitskog KBC-a Julije Meštrović, koji je nakon Beroševih pritisaka i opstrukcije na kraju morao podnijeti ostavku.
Aplaudiram tender za Split, čekam i nadam se pobjedi. Moramo da sjednemo i vidimo koliko malom posto. Njegov utjecaj je ovdje nikakav. Ali cijeli taj koruptivni zdravstveni sustav nisu stvorili ni Hrvoje Petrač ni Saša Pozdar. To je sustav koji je stvarala upravo ova zdravstvena elita koja se spominje u istrazi. Najugledniji od najuglednijih, ugledni ministri, ravnatelji bolnica, još ugledniji liječnici, predstojnici i privatni zdravstveni poduzetnici. I nisu taj sustav stvarali za Petrača i njegove, nego za sebe. I to po principu javno-privatnog partnerstva. Jedan Microsoft tebi u javnu kliniku, jedan meni u moju privatnu kliniku, kako je već i opisano u istražnom zahtjevu EPPO. I svojim marljivim radom, odnosno neradom, taj su i takav sustav stvarali ili podržavali ne samo Beroš i ova liječnička elita koja se spominje u istrazi, nego i svi njegovi Beroševi i njihovi elitni prethodnici. Da sad ne spominjemo aferu uglednih doktora i medicinskih zvijezda i zataškavanje krivice i liječničke pogreške. S tim u vezi, jeste li znali da je Hrvatska valjda jedina zemlja u Europi u kojoj nikad niti jedan liječnik i bolnica nisu proglašeni krivim zbog liječničke pogreške? Premda je statistički to nemoguće, liječničke pogreške su, nažalost, dio tog posla kao i svakog drugog posla. Ali formalno nikad niko nije napravio niti osuđen za jednu liječničku pogrešku. Jer sustav brine da nitko nikad ne bude kriv. Kao što do sad niti jedan ministar zdravstva nije optužen zbog neke afere oko nabave medicinskih uređaja. A gotovo je svaki od njih imao neku takvu aferu. I gotovo da nema ni jednoga koji je taj sustav pokušao popraviti ili promijeniti, a ako je netko pokušao, brzo bi odustao ili evo bio natjeran da odustane. I sad se čovjek pacijent, jer kažu nema na zdravih, ima na samo nepregledanih, logično pita, ako nam je takva elita, ako nam je krem de la krem pobrao vrhnje korupcije i pogodovanja privatnim interesima, kakvi su tek svi ostali u zdravstvu? E, a posudeći po bogatom i osobnom iskustvu i onome što je iscurilo iz ove istrage, to su izgleda mnogo pošteniji, časniji i prema javnom novcu odgovorni liječnici i ljudi. Ali oni nemaju 6 privatnih klinika, ne predaju na 5 fakulteta, nikad neće biti ministri. A kako ih prepoznati? Pa, recimo, dovoljno je pogledati ovu zajedničku fotografiju Beroša i Meštrovića. Čak ćete i bez robotskog mikroskopa lako uočiti da su nas oduvijek najviše koštali oni koji drže ruku na srcu. Jer tolika ljubav prema domovini ima i svoju cijenu 25.000 eura po potpisu. Ali tko će se sad baviti korupcijama u zdravstvenoj eliti, milijardama koje odlaze u vjetar i tuđe džepove, listama čekanja, dugovima, ljekarnama, javnim klinikama i privatnim interesima i privatnim klinikama od javnog interesa. Ajmo se mi baviti time tko je kome nadležan, je li ovaj doktor ili onaj, otkud novinarima nalazi, zašto konzilij vodi ovaj ili onaj. Ajmo mi malo odgoditi tu operaciju dok je pacijent na aparatima. Ne radi se o tome da se netko neće procesuirati. Radi se o tome tko će procesuirati. A ima tko će. Želim puno, puno sreće Mrađaneru u njenom političkom samovoljstvu.